održana treća za sjednica Hrvatske vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Raspravljena niz tema, osnovani su brojni zaključci kojima se produbljuje bilateralna suradnja u odnosu između dvije zemlje. Više o temama koje su raspravljene, reći će predsjednik Vlade Andrej Plenković, Hvala lijepa Marko, draga Borjana, poštovana predsjedateljice Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Dobrodošla u Zagreb još jednom. Veliko mi je zadovoljstvo da smo danas održali treću zajedničku sjednicu Vijeća ministara Bosne i Hercegovine i Vlade Republike Hrvatske ovdje u Zagrebu. Na početku praktički mandata ovoga saziva Vijeća ministara i to u prvih šest mjeseci. Želim na početku čestitati gospođi Krišto i njenim kolegicama i kolegama na svemu ostvarenom u dinamičnih zadnjih šest mjeseci, gdje su pokazali i snažan predani rad na reformskom procesu, visoki stupanj funkcionalnosti, usvajanje proračuna, dinamiku brojnih sjednica Vijeća ministara, isto tako i brojnih točaka dnevnog reda, što itekako ohrabruje i čini Bosnu i Hercegovinu zaista agilnim kandidatom za članstvo u Europskoj uniji. Znamo da je Hrvatska, osobito naša vlada, podržala tijekom prošle godine brojne razgovore na razini institucija Europske unije da se Bosni i Hercegovini dodijeli kandidatski status nakon što je 2016. podnijela zahtjev za članstvo. S te strane mi smo danas održali sjednicu na kojoj smo raspravili 32 točke dnevnog reda te otvorili niz tema pod točkom razno, tako da su u raspravi sudjelovali baš svi ministri i jedne i druge strane, to jest Vijeća ministara i Vlade. Strukturirali smo našu raspravu u nekoliko cjelina. Prva se odnosila na suradnju u kontekstu pristupanja Bosne i Hercegovine Europskoj uniji, apsorpcije europskih sredstava, vanjsko-političke suradnje u regionalnim i multilateralnim inicijativama, kao i u obrazovnom smislu diplomatskih službi, a potom smo razgovarali o pitanjima okoliša, o Trgovskoj gori, o gornjim horizontima, zatim smo razgovarali o infrastrukturnim projektima, te teme su bile najsadržajnije i najkonkretnije u smislu zaključaka, o upravljanju granicama, migracijama, civilnoj zaštiti, obrazovanju, pitanjima iz područja rada, socijalne skrbi, zdravstva i u konačnici obrane i financija. Također razgovarali smo i o temama koje su ministri koji nisu imali konkretne točke dnevnog reda kandidirali za raspravu i potvrdilo se da je naša suradnja razgranata i u područjima kulture, područjima medija, poljoprivrede, turizma i čitavom nizu drugih tema. Hrvatska i Bosna i Hercegovina su u prošloj godini dosegle razmjenu u iznosu od 4 milijarde eura, to je za 50% više nego 2021. godine, što svjedoči o intenzivnim ekonomskim odnosima dviju zemalja. Do godine će Hrvatska biti zemlja partner na 25. verziji gospodarskog sajma u Mostaru. Unaprijeđujemo sve moguće infrastrukturne projekte koji će bolje povezati Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu, od mostova do cesta, do boljeg upravljanja graničnim prijelazima, do činjenice da članstvo Hrvatske u šengenskom prostoru i europodručju treba pomoći Bosni i Hercegovini, a ne predstavljati barijeru za njene građane, i na tom tragu ćemo voditi suradnju u razdoblju koje je pred nama. Od posebnoga interesa je naravno i vrlo važan projekt takozvane južne plinske interkonekcije. Hrvatska je izgradnjom LNG terminala na otoku Krku u Omišlju dobila strateški regionalni značaj u smislu regionalnog čvorišta. Želimo investirati u plinovode koji bi od Dugopolja išli prema Zagvozdu, Imotskom i zatim u Bosnu i Hercegovinu. Na taj način bismo pomogli plinifikaciju tog dijela Bosne i Hercegovine i želimo da se taj projekt u godinama koje su pred nama realizira.
Dotakli smo i pitanja koje se tiču sukcesije u raspravi pod razno i pitanja zračne luke u Trebinju, pitanja koja se tiču imovinsko-pravnih odnosa, dakle nema teme koja je na dnevnom redu dvije zemlje, a da danas nije raspravljena na razini članica i članova vlade. Zahvaljujem predsjedateljici Krišto na doprinosu i zajedničkoj suradnji u pripremi ove sjednice, kao i na zajedničkom vođenju današnjega sastanka. Hvala još jednom. Hvala lijepa. Evo, prije svega želim zahvaliti predsjedniku vlade, gospodinu Andreju Plenkoviću, i naravno svim ministrima u vladi Republike Hrvatske, naravno i njihovim suradnicima u okviru resora, kao i svojim kolegama iz vijeća ministara, ministrima i zamjenicima i našim suradnicima na zapravo jednoj kvalitetnoj pripremi ove treće sjednice, naše zajedničke sjednice, kad je, evo, koja je održana ovdje u Republici Hrvatskoj u Zagrebu. Želim reći da je ova zajednička sjednica za mene jedan vid bilateralne suradnje zapravo po svim poljima koje smo mi danas stavili na dnevni red. Ono što je za mene važno, da smo danas prešli 33 točke dnevnog reda i pod temom razno otvorili sva pitanja koja su bila od interesa i za Republiku Hrvatsku i za Bosnu i Hercegovinu. Sjednica je prošla u jednoj pozitivnoj, radnoj atmosferi, u jednom ozračju gdje smo donijeli niz zaključaka čijom realizacijom će se zasigurno unaprijediti odnosi ove dvije zemlje. Cilj jeste svakako bio da jačamo i da naglasimo naše prijateljske i dobrosusjedske odnose i da o svemu što razgovaramo se međusobno uvažavamo. Ovim pitanjima i ovim dnevnim redom sjednice smo izrazili također našu namjeru i volju u rješavanju svih otvorenih pitanja, također u duhu partnerstva i uzajamnog poštovanja i povjerenja. Osnažili smo i afirmirali europski put Bosne i Hercegovine, jačajući suradnju na europskom duhu i pospješili gospodarsku suradnju, prometnu, energetsku i druge oblike povezanosti. Znači, shodno tome, zapravo smo danas prešli razne oblasti koje se odnose na pomoć Bosni i Hercegovini u procesu pristupanja Europskoj uniji, zatim infrastrukturne projekte, prekograničnu suradnju, regionalnu suradnju, suradnju zapravo u oblasti financija, vanjske politike, obrazovanja, kao i mnoge druge brojne teme od zajedničkog interesa. Ono što bi ja ovdje željela da javnost bude upoznata jeste da bi istakla nekoliko tema koje su vrlo važne sa današnje sjednice, da smo, evo, kroz provedbu ugovora o europskom partnerstvu intenzivirali našu suradnju kako bismo proveli taj ugovor u smislu potpore i pružanja specifičnog znanja i iskustva koje Republika Hrvatska ima u procesu europskih integracija i koje će zasigurno olakšati ispunjavanje svih uvjeta koje je Europska komisija stavila pred Bosnu i Hercegovinu, a to su 14 ključnih prioriteta, odnosno ispunjavanjem uvjeta 8+1. Također smo dali i značajnu potporu velikom broju infrastrukturnih projekata, odnosno sporazuma. Neke od njih su i sporazum o rekonstrukciji mosta Brčko-Gunja, kao inicijative za zaključivanje novih sporazuma o suradnji na projektu izgradnje novih mostova preko rijeke Save, također projekti rekonstrukcije postojećih cesta kao i izgradnje novih brzih cesta, spomenut ću neke, Mostar Široki Grude, Jajce Bihać Kladuša, Banja Luka Livno Split, Posušje Aržano itd. Inicijativa za uspostavu također međunarodnog željezničkog prometa na relaciji Zagreb-Sarajevo, Čapljina i Proče, te dali smo potporu inicijativama za modernizaciju i stavljanje u promet unske pruge.
Dali smo također jednu značajnu i snažnu potporu projektu izgradnje plinovoda Južna interkonekcija Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske, kako je to naznačeno, i pozvali institucije nadležne u Bosni i Hercegovini da donesu potrebnu zakonodavnu legislativu kako bi ubrzali aktivnosti na realizaciji ovog vrlo značajnog projekta i za Bosnu i Hercegovinu i za Republiku Hrvatsku. Također smo podržali tehnološko uvezivanje sustava naplate cestarine, što će učiniti zapravo korištenje mreže autocesta učinkovitijim, naravno, i smanjit će vrijeme čekanja na naplatu i generalno povećati razinu usluga za sve korisnike na autocestama. Kada je u pitanju suradnja na području graničnih prijelaza i upravljanja granicama, pružili smo potporu u početku pregovora i sklapanju novog ugovora između Hrvatske i Bosne i Hercegovine o graničnim prijelazima, kojim bi bili obuhvaćeni novoizgrađeni granični prijelazi uz mogućnost prekategorizacije nekih od postojećih graničnih prijelaza koji su bili recimo povremeni u stalne, a i oni koji su bili određene kategorije da se prekategoriziraju, recimo da budu BIP granični prijelazi, pa na primjer u našim materijalima to se odnosilo i na granične prijelaze Vaganj koji je bio povremeni, Svilaj, Izačić, Kamensko i drugi granični prijelazi. Zatim Vlada Republike Hrvatske i Vijeće ministara su također potvrdili da se sporazum između Hrvatske i Bosne i Hercegovine o pograničnom prometu iz 2013. primjenjuje prema uzornom bilateralnom suradnjom na korist stanovnika koji žive na pograničnim područjima, te smo zaključili da ćemo zajedno svako u okviru svojih nadležnosti poduzeti dodatne aktivnosti kako bi se olakšao prelazak granice na cijelom pograničnom području. Također smo se dotakli tema iz oblasti obrazovanja. Naravno, raspravljali smo i o drugim otvorenim pitanjima, kao što je to kazao predsjednik Plenković, od problematike izgradnje i zbrinjavanja radioaktivnog otpada na lokaciji Čerkezovac-Trgovska gora, zatim pitanja sukcesije bivše SFRJ, projekt Gornji horizont i aerodrom Trebinje, što svakako govori u prilog tome da smo i ovdje kod ovih točaka, kod ovih otvorenih pitanja, spremni uložiti zajedničke napore i iznaći adekvatno rješenje u duhu prijateljskih odnosa koje je prihvatljivo za obje zemlje. Evo, ja uz ovo što sam kazala u uvodu još jednom želim svima zahvaliti i mislim da će ova zajednička sjednica polučiti i unaprijediti, napraviti jedan iskorak u našim bilateralnim odnosima između dvije zemlje i nastavit ćemo svako u okviru svojih resora i naravno kad je u pitanju Bosna i Hercegovina sukladno našim nadležnostima, jer se u institucionalnom smislu nadležnosti Vlade Republike Hrvatske i Vijeća ministara ne poklapaju, da svako u okviru svojih nadležnosti pokuša nastaviti realizirati ove projekte i ova pitanja o kojima smo razgovarali, još jednom naglašavajući u duhu naših dobrih prijateljskih odnosa. I još jednom hvala svima za ovu konstruktivnu sjednicu i za zajedničko vođenje i evo, mi ćemo od strane Bosne i Hercegovine, odnosno institucije Vijeća ministara, biti otvoreni za svaki vid suradnje i kroz resor i sa drugim institucijama. Hvala vam lijepa. I još jednom hvala predsjedniku Vlade na svemu što čini kad je u pitanju Bosna i Hercegovina, njen evropski put, kandidatski status, što smo mnogo puta naglašavali, kao i potpori Vladi Republike Hrvatske za brojne projekte koji su se odnosili bilo za oblast infrastrukture, zatim obrazovanja, kulture, pomoći Bosni i Hercegovini u različitim trenucima, a ona se odnosila i kao pomoć lokalnim zajednicama gdje se odvija život svih naših stanovnika, odnosno svih naroda i građana u Bosni i Hercegovini. Iskreno i od srca hvala.
Dobar dan, poštovanje. Šime Bičević, Hrvatska radio televizija. Za premijera Plenkovića, evo, čuli smo u uvodnom dijelu sjednice snažnu podršku Hrvatske kada govorimo o europskom putu Bosne i Hercegovine. Na koji još način Hrvatska može pomoći i kako to sve gledate iz perspektive desetogodišnjeg članstva Hrvatske u Europskoj uniji? I ako može, naravno, i pitanje za gospođu Krišto, koliko vam je dragocjeno hrvatsko iskustvo i što možete iz njega naučiti i primijeniti? Hvala lijepa. Što se tiče hrvatskog iskustva, 10 godina članstva u Europskoj uniji daje nam za pravo da možemo naše iskustvo i sve ono što smo doživjeli, na čemu smo radili u proteklom razdoblju sa puno, ja bih rekao, dobre volje nastojati sugerirati u procesu pregovora, u procesu reformi i nama prijateljskoj i susjednoj Bosni i Hercegovini. Članstvo u Europskoj uniji za Hrvatsku je značilo veliki transformativni proces, dalo je okvir za reformske napore, za prilagodbu pravnog sustava i naravno cijelog gospodarstva Republike Hrvatske na članstvo u Uniji, a evo ove godine i na članstvo u šengenskom prostoru i europodručju, europskom stabilizacijskom mehanizmu. Sve to konsolidira i jača međunarodni položaj Hrvatske, koja je danas u smislu međunarodne reputacije na najvišoj razini koju je ikada imala, uključujući i reputaciju na financijskim tržištima i u pogledu ocjena od strane Agencije za kreditni rejting, uopće svih, možemo reći, međunarodnih ekonomskih i financijskih institucija. Sva ta iskustva Hrvatska je spremna prenijeti Bosni i Hercegovini, naravno uz očekivanje da se razriješe i svojevrsna prethodna pitanja, pitanja poput ustavnih reformi, reforme izbornog zakona koje su temelj funkcioniranja svake države, pa vjerujem da će u tom pogledu dogovori koji su postignuti na razini koalicijskih partnera i svih drugih političkih aktera u Bosni i Hercegovini biti plodonosni u idućem razdoblju, tako da se u idući izborni ciklus uđe sa novim, pravičnim izbornim sustavom koji jamči jednakopravnost svih konstitutivnih naroda i svih građana Bosne i Hercegovine. A današnje točke dnevnog reda doslovno sve reflektiraju želju Hrvatske da svoj osnaženi međunarodni položaj što više omogući kao svojevrsni instrument i zamah europskih reformi i napora o kojima je govorila predsjedateljica gospođa Krišto u pogledu onih 8 uvjeta i 14 uvjeta i čitavog niza drugih, možemo reći, konkretnih koraka koje će Vijeće ministara i parlament u Bosni i Hercegovini donositi u godinama koje su pred nama. Prije svega hvala na pitanju. Pitanje koje ste postavili, koliko nam je dragocjeno iskustvo Republike Hrvatske i u procesu pristupanja Europskoj uniji. Dozvolite da prije svega kažem da smo mi u Bosni i Hercegovini zapravo fokusirani na proces europskih integracija i da oko tog pitanja postoji i politički i institucionalni usuglašen stav. Na tome čvrsto radimo. U ovom trenutku mogu vam kazati, naravno da je i poznato, da smo, znači, na razini Vijeća ministara vrlo brzo nakon općih izbora formirali vlast, a sada je formirana vlast i na entitetskoj razini i ovisi od nas koliko ćemo snažno i koliko ćemo brzo koračati na ovom evropskom putu. Sada imamo institucionalne pretpostavke za to i činimo sve kad je u pitanju Vijeće ministara da s aspekta naše nadležnosti učinimo sve da uradimo stvari koje su potrebne prije svega za nas u Bosni i Hercegovini, a onda u smislu ispunjavanja ovih 8+1, odnosno 14 prioriteta iz mišljenja Europske komisije. U tom smislu mi u Bosni i Hercegovini moramo poštovati svoje nadležnosti i dogovarati se oko toga puta i mislim da u ovom trenutku mogu kazati da stvari kad je u pitanju evropski put idu svojim smjerom. Naravno da nam na tom putu je od velike koristi uvijek pomoć naših prijatelja iz Europske unije, bilo da se radi o pomoći na stručnoj, tehničkoj ili svakoj drugoj razini. Stoga se još jednom zahvaljujem Republici Hrvatskoj, odnosno Vladi Republike Hrvatske, na svakom vidu pomoći koju nam pruža, a i na potpori u ovom pristupanju prema Europskoj obitelji.
Ono što želim kazati i danas smo zapravo koliko je važna, pa smo stavili pod točku 1, zapravo Bosna i Hercegovina s Republikom Hrvatskom ima potpisan sporazum o pružanju usluga potpore na evropskom putu, pa smo mi danas na neki način inicirali aktivniju provedbu tog sporazuma, obzirom da se Bosna i Hercegovina kao zemlja od prošle godine nalazi u statusu kandidata i u tom smislu i ta pomoć i potpora Republike Hrvatske za ovu poziciju koja Bosna i Hercegovina ima jeste od velike i od iznimne važnosti. Još jednom hvala svima. Dobar dan, Kristina Pranjić, Federalna televizija. Pitanje je i za predsjedateljicu Vijeća ministara i za premijera Hrvatske. Oboje ste spomenuli da ste razgovarali i o otvorenim pitanjima. Jesu li približeni stavovi kada je riječ o Trgovskoj gori, sukcesiji bivše države, neriješenom pitanju granice na moru? Što se tiče otvorenih pitanja, njih naravno u odnosima zemalja uvijek ima, pogotovo ako su susjedne zemlje. Što se tiče Trgovske gore i odlagališta nisko i srednje radioaktivnog otpada iz nuklearne elektrane Krško na Čerkezovcu, htio bih kazati nekoliko riječi koje su, čini mi se, dosta bitne da javnost i Hrvatska i javnost u Bosni i Hercegovini dobije neke konkretne detalje. Dakle, prvo, riječ je o lokaciji na Banovini, koja je 6 km jugozapadno od Dvora na Uni. Ona je udaljena 2 km od bosansko-hercegovačke granice. Ona je na brdovitom i nenaseljenom području. Tamo bi se, prema planu, skladištio nisko i srednje radioaktivni otpad iz nuklearne elektrane Krško. Dakle, radi se o otpadu koji vrlo malo zrači. To su primjerice zaštitna odjeća, rukavice, krpe, materijali za čišćenje, obrađeni rezidualni ostaci vode iz reaktora, filtri i smole. Ponavljam, Čerkezovac nije predviđen za skladištenje istrošenog nuklearnog goriva koje spada u visoko radioaktivni otpad. Tehnologija skladištenja koja bi se tamo koristila je korištena u većini drugih zemalja koji imaju nuklearne elektrane. Nama nije poznato da je bilo gdje došlo do bilo kakvog incidenta ili nekakvog neočekivog ispuštanja radioaktivne aktivnosti u okolinu u zemljama koje su imale slična odlagališta. Naravno da bi se on sagradio na način da bude seizmički otporan. To je vrlo važno s obzirom na potrese koje smo imali na Banovi. Također bi se onemogućila bilo kakva kontaminacija podzemnih voda. Radioaktivni otpad koji bi tamo bio je čvrst, dakle nije niti u tekućem, niti u plinovitom stanju i ne može doći do rasipanja. Također, ono što želim kazati je da bi Hrvatska, kad bi se dogodilo da se tamo sagradi se takvo odlagalište, primijenila sve moguće najviše standarde kao odgovorna članica Europske unije prema sebi, pa onda naravno i prema susjednoj Bosni i Hercegovini. Na slikovit način, da još jednom odagnamo strahove, jer ovdje se više radi o nekoj percepciji i strahovima, htio bih izložiti sljedeći argument. Kad bi netko stajao 365 dana, 24 sata ispred zida tog odlagališta, on ne bi primio nikakvo zračenje. Naime, ono bi bilo znatno manje od bilo kakvog zračenja koje primjerice svaki putnik koji zrakoplovom leti iz Europe u Ameriku primi u jednom letu. Dakle, cijelu godinu, 24 sata ispred zida. Dakle, vrlo je važno da ove fakte imamo na umu i da o njima vodimo računa. Nema Hrvatska nikakav interes niti da ugrozi sebe, ni svoje stanovnike, a kamoli stanovnike susjedne nam drage i prijateljske Bosne i Hercegovine. Što se tiče ostalih tema, dotakli smo naravno i temu sukcesije, temu imovinsko-pravnih odnosa. To su procesi koji traju i svi nadležni ministri će nastaviti te razgovore i nakon ove sjednice. Evo, ako treba, ja mogu vrlo kratko. Ja sam se malo prije osvrnula na ove teme i upravo naglašavajući ovo što je kazao predsjednik vlade, gospodin Plenković, u ovom duhu se raspravljalo o ovim temama na zajedničkoj sjednici i ja ću samo još jednom ponoviti, znači spremnost
da se na zajedničku sjednicu stave i delegiraju ova pitanja je pokazala i za mene je snažan iskorak po ovom pitanju da smo spremni aktivnije raditi na iznalaženju pitanja uz poštivanje naravno i pravila struke i tako dalje, jer na ovom pitanju, koliko je i meni poznato, rade stručni, odnosno ekspertni timovi, tako da o svemu onom što smo danas razgovarali jeste da se nastavi suradnja po pitanju i ovih i svih drugih pitanja i da se iznalaze rješenja u duhu dobrih i prijateljskih odnosa koja su u interesu obje zemlje. Krešić, Nova TV. Pitanje prije svega za gospođu Krišto, jer se ipak radi o svojevrsnoj unutarnjoj stvari Bosne i Hercegovine. Je li bilo govora o reformi izbornog zakonodavstva u Bosni i Hercegovini, ali istovremeno je pitanje za gospodina Plenkovića iz perspektive pristupanja Bosne i Hercegovine Europskoj uniji, koliko je to važno i vizavi hrvatskog iskustva i vizavi načina na koji Europska unija gleda na unutarnje procese u Bosni i Hercegovini. Pa evo, hvala lijepa. Što se tiče pitanja promjene izbornog zakonodavstva, odnosno provedbe ograničenih ustavnih reformi, želim reći da tu točku nismo imali definirano. To je pitanje i obveza političkih predstavnika, institucija Bosne i Hercegovine, ali naravno svakako želim naglasiti kao i svaki put da je to pitanje koje još uvijek u ovom trenutku opterećuje odnose, političke prilike, ja bih rekla, pa i rad institucija unutar Bosne i Hercegovine, pa na koncu i njen evropski put. Mi danas još uvijek imamo u Bosni i Hercegovini da jedan narod bira drugom narodu hrvatskom političke predstavnike u institucijama koje su ustavom namijenjene za zaštitu kolektivnih prava konstitutivnih naroda. Stoga, ono kao prioritetno, mi smo i na početku ove sjednice kazali svoja nekakve viđenje, pa smo na neki način spomenuli ova pitanja, da su to pitanja koja u Bosni i Hercegovini trebamo riješiti kao prioritetna pitanja kako bismo napravili snažan iskorak i po drugim pitanjima koja se tiču i vladavine prava i socioekonomskih reformi, a čime bi i ovaj evropski put Bosne i Hercegovine bio ubrzani. Stoga u okviru naših prioriteta koje smo sebi postavili u okviru potpisanih smjernica i načela sa parlamentarnom većinom na razini Bosne i Hercegovine, mi smo potpisali i obvezali se da ćemo u roku od 6 mjeseci provesti ograničene promjene Ustava Bosne i Hercegovine i izbornog zakonodavstva, jer nam je to zapravo i obveza sukladno odlukama Ustavnog suda o legitimnom političkom predstavljanju konstitutivnih naroda u administrativno-političkim razinama gdje se štite kolektivna prava konstitutivnih naroda, a kao i provesti presude Evropskog suda za ljudska prava kako bismo otklonili svaki vid diskriminacije prema svakom pojedincu koji ne pripada ni jednom od konstitutivnih naroda. Evo, ako mogu dodati, naravno da to nije bila tema zajedničke sjednice, niti vlade, niti vijeća ministara, međutim, mi smo o tome razgovarali i u konačnici uvodnom izlaganju sam spomenuo tu temu koju smatramo politički važnom i to s aspekta interesa da Bosna i Hercegovina dobro funkcionira, da su sva tri konstitutivna naroda ravnopravni kao i svi drugi građani Bosne i Hercegovine. Naše je razumijevanje da je postignut politički dogovor uoči formiranja vlasti, da će se raditi na ograničenim ustavnim izmjenama i reformi izbornog zakonodavstva i mi očekujemo da svoj dio odgovornosti preuzmu političke stranke i institucije u Bosni i Hercegovini kako to i treba biti i donesu novi okvir koji će biti puno pravičniji i pravedniji nego ovaj koji gledamo zadnjih nekoliko godina gdje se događa da pripadnici jednoga konstitutivnog naroda svojim glasovima biraju predstavnika u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, da nema nekih dilema drugog konstitutivnog naroda, a to je riječ o naravno Hrvatima koji na takvu praksu ne gledaju baš sa odobravanjem, a ne gledamo ni mi jer ona nažalost traje u čak 4 izborna ciklusa. Prema tome, taj problem svakako bi trebalo riješiti i naša pozicija je tu stalna i konzistentna, ali ću još naglasiti da je cijelo vrijeme politika koju vlada Republike Hrvatske vodi prema Bosni i Hercegovini pozitivna. Ne da stvaramo antagonizam i ti animozitet prema bilo kojem od konstitutivnih naroda ili političkih aktera, nego da kreiramo ozračje koje će omogućiti da se ovi problemi riješe. I nažalost ta praksa je počela 2006.
prije toga se niko nije na kreativan način dosjetio takvog načina organizacije glasovanja. Gospodine Plenkoviću, Ajdin Cikuta, novinar Televizije Republike Srpske. Evo, rekli ste za Trgovsku goru, ponovno da se vratimo na to pitanje, govorili ste koliko je opasno. E, ako nije toliko opasno, zašto je baš uz granicu Bosne i Hercegovine odlučeno da to odlagalište bude i zašto ste prvobitno stavili pa skinuli tu tačku sa dnevnog reda zajedničke sjednice? Pa što se tiče te teme koja je nekako sinoć osvanula u medijima, koliko sam ja shvatio, postojale su točke koje su odnosile i na Trgovsku goru i na Gornje horizonte, gdje je Hrvatska vrlo jasno sa stručnog aspekta i nastavno na dosadašnje razgovore iskazala rezerve prema tom projektu s obzirom na mogući negativni utjecaj u slivu Neretve, na salinizaciju Neretve, a između ostaloga i na postojeću hidroelektranu Dubrovnik 1, a i dalje eventualno za izgradnju hidroelektrane Dubrovnik 2. Tu je bila i treća tema zračne luke u Trebinju o kojoj sam govorio uvodno. Dakle, to je sve skupa bio paket. Danas smo ujutro postigli dogovor da se te teme stave na dnevni red, nije bilo formalnih zaključaka u vezi njih. Međutim, i ministar Filipović i ministar Košarac su iznijeli stajališta dviju vlada, odnosno vijeća ministara i vlade, i to je praktički sve. Što se tiče odabira lokacije, on je odabir koji Hrvatska autonomno donosi, dakle to je odluka hrvatske vlade, i još jednom naglašavam, to odlagalište je upravo ovako kako sam kazao, niski i srednjo radioaktivni otpad sa najvišim sigurnosnim standardima koji neće dovesti ugrozu u smislu radijacije ili radioaktivne aktivnosti bilo koga, ni hrvatske građane, a kamoli naše prijatelje u Bosni i Hercegovini. Hvala vam lijepa. Hvala.